Godišnji odmor je gotov i kinematografi Osijek su spremni za nove radne pobjede. Gledatelje čeka čak 9 novih filmskih naslova. Na programu su zadivljujuća misterija Djevojka iz Močvare, najnapetiji thriller ovog ljeta čija priča prati obitelj koja postane lovina bijesnog lava, zvijer s Idris Elbom u glavnoj ulozi, kao i dokumentarac Kraljica od Baršuna o snježnom leopardu. Tu je i jedan film koji je trenutno možda čak najgledaniji u svijetu, Brzina metka s Brad Pittom u glavnoj ulozi, i novi horor film proslavljenog redatelja hororaca Jordana Peela koji se zove Nope ili Nikako. Imamo i nekoliko nagrađivanih naslova. Tu bi posebno izdvojila naslov Belfast koji je osvojio Oscara za najbolji originalni scenarij i film koji je na nedavnom pulskom festivalu filmskom osvojio najbolje ocjene gledatelja. To je film Ljeto kada sam naučila letjeti. Najmlađi mogu uživati u sinkroniziranim crtićima Tuljani specijalci i DC Liga superljubimaca. Novi filmovi će pristizati redovito svakog tjedna, a bit će dakako i drugih programa po kojima je ovo osječko kino poznato. Posebno se ovdje vesele jeseni jer 19. rujna Uranija slavi 110. rođendan. Naravno da mi to nećemo slaviti samo taj dan, nego će se to odužiti na minimalno mjesec dana. Neću vam otkrivati neke detalje, ali evo samo da znate da će biti nekoliko filmskih ciklusa. Biće nekoliko predstava i stand-upa, a i nešto novo što do sada gledatelji možda i nisu imali priliku pogledati u Uraniji, a to je balet. No tu novostima nije kraj. Prije jedno dva mjeseca smo u sklopu europskog projekta kupili 13 VR naočala, konkretno riječ je o Oculus Quest, tako da će i to gledatelji napokon imati priliku isprobati u našem kinoklubu, tako da svatko će pronaći nešto za sebe. Kao i do sada, jer Uranija ima svoju vjernu publiku. Stvarno se trudimo svaki puta ponuditi nešto novo, nešto što još niste imali priliku pogledati, stvoriti neke nove suradnje i evo, nadam se da vam se to i sviđa. A publici se sviđaju i koncerti koje organiziraju, tako da je i to u planu.